Poštovani gledatelji, dobar dan. Gledate emisiju Za kormilom. Moje današnje gošće su voditeljica koordinacijskog odbora Kutina grad prijatelj djece Martina Prohaska-Kovačić. Dobar večer svima. I zamjenica direktorice turističkog ureda grada Kutine Tena Katić. Dobar večer. Dobrodošla. Martina, nakon dvije godine stanke zbog epidemije koronavirusa, na radost brojnih građana grada Kutine vraća se prepoznatljiva manifestacija Uskrsni sajam. Tako je, kako su nam epidemiološke mjere popustile, tako je i mi smo odmah se aktivirali i napravili veselje u našem gradu u obliku Uskrsnog sajma, koji je inače tradicionalna manifestacija posvećena u velikom broju. Ove godine očekuje nas 13 izlagača i 16 štandova, čak 16 štandova, što je zapravo i najveći broj dosadašnjih Uskršnjeg sajma. Izlagati će kutinske udruge i kutinske ustanove. Prema ovome što ste rekli, čini se da građane očekuje uistinu zanimljiv program. Naša kolegica Maja Lacković-Šalković bila je i na medijskom predstavljanju Uskrsnog sajma, pa predlažem da pogledamo prilog kako je to izgledalo i da građani mogu još podrobnije čuti evo što ih sve očekuje. Nakon dvije godine pauze zbog COVID epidemije, u Kutini će se ove godine ponovno održati Uskrsni sajam. Riječ je o tradicionalnoj manifestaciji koja je uvijek okupljala veliki broj sudionika. Koordinacijski odbor Kutina grad prijatelj djece u suradnji sa turističkom zajednicom grada Kutine nakon dvije godine stanke uslijed pandemije koronavirusa ponovno organizira tradicionalnu manifestaciju Uskrsni sajam koja će se održati 13.4. u vremenu od 10 do 14 sati na trgu doktora Franje Tuđmana. Uskrsni sajam služi i turističkoj promociji Kutine. Zato što će privući mnoge posjetitelje i cilj nam je privući što više djece i roditelja kako bi djeca predstavila svoj kreativni rad. Organizatori Uskrsnog sajma na dan njegova održavanja pripremaju raznolik program. Nastupat će nam prvi puta bend osnovne škole Mate Lovraka i osnovne škole Vladimira Vidrića, čemu se osobito veselimo. Samu manifestaciju otvorit će izložba likovnih uradaka osnovnih škola, članova udruge Društvo naše djeca i vrtićanaca iz dječjeg vrtića Kutina. Bit će i tradicionalne uskrsne igre pod vodstvom Slavice Moslavac koje obuhvaćaju kotrljanje pisanica i nošenje pisanica u žlici. Biće i uskrsni igrokaz u režiji umjetničke dramske skupine Krid. Na Uskrsnom sajmu održat će se i prodaja prigodnih ukrasa. Ova manifestacija je suradnja između grada Kutine i gradskih ustanova i udruga, dakle koje su ranije ostvarile radionice na kojima su napravile brojne kreativne uratke koje će prikazati na čak 16 štandova i prodavati ih po simboličnim cijenama. S Uskrsnim sajmom Kutina otvara sezonu svojih ovogodišnjih manifestacija. Prva manifestacija nakon Uskrsnog sajma je tradicionalna biciklijada povodom Dana planeta Zemlje na biciklu u Moslavini koja će se održati 23. i 24. četvrtog. A zatim mjesec dana kasnije, 27. i 28. petog, nas očekuje i festival vina Moslavina. Sudeći prema najavama, Kutina bi nakon dvije godine pauze ponovno trebala zaživjeti sa svim svojim tradicionalnim manifestacijama na zadovoljstvo svih i organizatora i građana. Kao što smo upravo čuli u prilogu, Uskrsni sajam ujedno otvara sezonu i ostalih događanja u gradu Kutini. Sljedeća na redu je biciklijada koja je već jača u prepoznatljivu manifestaciju. Što nas očekuje ove godine? Pa biciklijada se obilježava povodom Dana planeta Zemlje koja se obilježava diljem Republike Hrvatske i izvan nje. Mi ju obilježavamo rekreativno zabavnom manifestacijom, znači biciklijada povodom Dana planeta Zemlje na biciklu u Moslavini. Iz razloga što je dvije godine bila pauza, zbog nećemo navoditi čega, pa nama je cilj privući što više turista
i ljudi su željni doći već na našu biciklijadu, su navikli dolaziti prethodnih godina. I iz tog razloga mi biciklijadu organiziramo dva dana, znači 23. i 24. travnja. 23. travnja biti će dvije vožnje, dvije rute. Jedna koja je kraća ruta, obiteljska, koja iznosi 15 km, ona je pogodnija za malo manje iskusne bicikliste i za djecu. A ova duža ruta, ona je malo ekstremnija, ona iznosi 28 km i ona je malo za iskusnije bicikliste zato što ima kombinaciju asfalta i makadama. A njima će zajednički cilj biti na jezeru Bajer, gdje je organizirano ugostiteljstvo, gdje će biti organizirane tradicionalne sportske igre i evo, želja nam je da nas što više posjetitelja posjeti i da se zajedno družimo. Ljubitelji cikloturizma zasigurno će biti sretni zbog ovih vijesti, a kao što ste upravo i naveli, biciklijada je predviđena za sve uzraste. Kakav je bio odaziv proteklih godina? Proteklih godina smo jako zadovoljni s odazivom. Znalo se skupiti na manifestaciji preko 1000 biciklista i na to smo jako ponosni zato što ova biciklijada razvija cikloturističku ponudu same regije Moslavina i želja nam je da i ove godine bude tako. Uz prepoznatljivu manifestaciju biciklijade, tu je i Kutinsko ljeto koje naravno uvijek vežemo uz vaš grad. Svake godine obično bude pripremljen vrlo raznolik sadržaj, kulturan, zabavan, sportski. Što nas očekuje ove godine? Je li već poznato? Pa Kutinsko ljeto se obilježava početkom lipnja i traje sve do početka rujna. I u njoj nas očekuju jako puno zabavnih sadržaja koje uključuju sadržaje za djecu od festivala, igrokaza, radionica, pa do sportskih događanja Kutina se može pohvaliti s njima. Također, to je i sezona otvaranja gradskog bazena gdje je organizirana uvijek škola plivanja za našu djecu. A u sklopu Kutinsko ljeta također se održava i slavlje Kutinsko, Petrovo, koje će se obilježiti 2. srpnja. I tu nas očekuju brojni izlagači, folklorne večeri, koncerti i to je manifestacija s kojom se stvarno ponosimo. Znači, u sklopu Kutinskog ljeta za djecu je svake godine organizirana i ljetna razbibriga koja okuplja veliki broj djece i ima jako veliki sadržaj i jako puno radionica i djeca stvarno vole posjećivati ljetnu razbibrigu. Martina, ljetna razbibriga upravo se odvija pod organizacijskom palicom Kutine, grada prijatelja djece na čijem ste vi čelu, odnosno čiji ured vodite. Što očekuje naše najmlađe ove godine? Svake godine, dakle, ljetna razbibriga nudi različite sadržaje. Grad Kutina u suradnji sa kutinskim ustanovama i udrugama i sportskim klubovima radi jedan poseban program koji je prilagođen svoj djeci predškolske i školske dobi s kojim se oni, dakle, svoj rad prezentiraju na raznim radionicama ljetne razbibrige. Ljetna razbibriga se održava 2 puta tjedno tokom mjeseca srpnja. Djeca izuzetno vole doći u naš park Kestanova gdje se to i održava, pokazati svoje znanje i vještine koje su već prije usvojili, a kada dođu neki noviteti, neki novi članovi udruge, naravno tu su inovacije koje i pokazuju dječici neke nove pokrete po pitanju sporta ili nove radionice po pitanju kreative koje ostvaruju udruge i ustanove grada Kutina. Dakle, čini se da je ljetna razbibriga do sada nailazila na sjajan odjek i da klinci izvrsno reagiraju. Odlično klinci reagiraju i zaista je park svake godine pun djece, mališana i njihovih roditelja, čak koji dolaze u pratnji. Prošle godine smo imali za otvorenje klauna, je li tako? Imali smo napuhance. Dakle, to je taj nekakav zabavni dio koji se pružao djeci, ali imamo i edukativni. Kroz godine je bila, recimo,
senzomotorička radionica za bebe koju bismo izvolili, isto je tako bila dosta posjećena, pa onda i naši vatrogasci koji su upriličili prizor požara gdje su se djeca zaista aktivirala da bi ugasila požar. I naravno, kada spojite vodu, vatrogasce, požar i ljeto, gdje ćete ljepše osvježenje uz malo rada, polučilo je rezultate da su djeca na kraju saznala što to vatrogasci, kako rade i kako gase požare. To je samo jedan mali dio ljetne razbibrige, čak mislim da je minimalan dio ljetne razbibrige koji sam ja sada opisala. To je svake godine zaista popraćeno bogatim sadržajem, što je edukativnim, a što zabavnim. Ne sumnjam onda i u sjajan odaziv i ove godine. Apsolutno. Tena, kada govorimo o Kutini, uvijek usko vežemo i turizam Moslavine. Ne možemo preskočiti i ne spomenuti vinske ceste koje su vrlo znakovite i popularne za taj dio Hrvatske. Tako je, Moslavina je poznata po vinskim cestama i Moslavina ima puno malih vinara, ali u posljednje vrijeme su se razvili i oni veći vinari i mi smo jako ponosni na naše vinare zbog uspjeha sa autohtonom sortom Škrlet koja je u zadnjih par godina prepoznata i izvan granica. I ponosni smo na to što su moslavački vinari na zadnje dvije godine slali svoj Škrlet na najprestižnije natjecanje u Londonu, Decanter, gdje su osvajali jako velike bodove i srebrne medalje, a također pod krojiteljstvom turističke zajednice grada Kutine. I ove godine su moslavački vinari poslali svoj Škrlet i očekujemo rezultate u svibnju i mi očekujemo samo najbolje. Pa čini se onda da vinski turizam doživljava pravi procvat u tome dijelu Hrvatske. Tako je, naročito zadnjih par godina i stvarno i turistička zajednica i naši vinari i udruga Lujo Miklaužić, oni se stvarno trude da dostignemo razinu u Hrvatskoj što se tiče naše regije, zato što znamo da smo mi malo sa strane, ali evo, stvarno se trudimo da naš Škrlet bude prepoznat i samo očekujemo najbolje. Škrlet je i vrlo popularan među enolozima i vinoljupcima. Vinoljupci imaju prilike i kušati zapravo sva ta vina. Koliko je to popularno razvijeno? Pa imaju priliku kušati u vinarijama, također imamo i vinski dvor. U cilju nam je da taj vinski dvor populariziramo i da napravimo projekt gdje će moći doći posjetitelji kušati škrlete od svih naših vinara. A također vinarije imaju sustav prodavanja vina ili na pragu, ali većina njih ima svoja vina diljem Republike Hrvatske u vinotekama ili u trgovačkim centrima. Uz sve to, domaćini usput i nude svoje gastronomske specijalitete, tako da to bude onda uistinu spoj ugodnoga s korisnim. Tako je. U Moslavini imamo jako puno seoskih domaćinstava i kleti koje nude u svoje autohtono vino i domaće specijalitete, od kojih bi recimo izdvojila šarana na rašljama i za sladokusce tačkrle, što može zadovoljiti stvarno i one najzahtjevnije nepce. Možemo li govoriti koliko posjetitelja godišnje prođe kroz vinske ceste? Imate li neke statističke podatke ili još uvijek ne baratate tim informacijama? Pa još uvijek ne baratamo tim informacijama zato što ima dosta tih vinarija koje prihvaćaju goste, sami dogovaraju posjete i tu informaciju nemamo. Svakako moramo spomenuti festival vina. Sada kada govorimo o ovoj temi, nadaleko poznat festival vina, Moslavina. Ima li već poznatih detalja za ovogodišnju manifestaciju? Ima, mi smo u pripremi festivala. Festival će se ove godine održati 23. i 24. svibnja. 23. svibnja će biti organiziran u Kletima
vinarijama. To će biti večer sa vinskim radionicama, sa puno eno i gastro ponude. Tamo će također moći i moslavački vinari predstaviti svoja vina i to će biti onako intimna atmosfera uz glazbenu podlogu i uz eno gastro ponudu koja će biti svakako na vrhuncu. A 24. svibnja manifestacija će se održati na Gradskom trgu i tamo nas očekuje od jutra Wine and Bike biciklijada. Zatim ćemo nastaviti sa vinskim radionicama edukativnim, sa enogastro ponudom gdje će nam biti gastroakademija sa specijalitetima koja uključuju naravno vino. A također očekuje nas večerni koncert Zlatana Stipišića Džibonija. I stvarno nam je želja okupiti veliki broj posjetitelja zato što će biti na jednom mjestu moslavački vinari svi, a očekujemo i goste iz regije i iz Hrvatske. Ovo što ste upravo spomenuli malo mi je privuklo pozornost, vinske radionice. Kako to točno izgleda? Vinske radionice se organiziraju, zavisi od želja vinara i zavisi od toga što posjetitelji žele naučiti novo. Kakav je bio interes za vinske radionice? Pa uvijek veliki, zato što uvijek imamo kvalitetne predavače i cilj nam je educirati što više Kutinčana, ali i ostalih posjetitelja, kako bi što više znali o našoj ponudi, a i o samim vinima. Pretpostavljam da i sama manifestacija, festival vina, zasigurno okuplja velik broj posjetitelja i ljubitelja dobre kapljice. Tako je, veliki broj posjetitelja svake godine posjećuje festival vina, a isto tako očekujemo da će biti i ove godine, zato što stvarno će biti jako kvalitetan sadržaj uz vrhunskog izvođača na kraju. Uz cikloturizam i razvoj vinskih cesti možemo li govoriti i o još nekim turističkim adutima moslavačkog kraja? Svakako bih spomenula naš regionalni park Moslavačku goru, gdje ćemo i ove godine 24. travnja u sklopu biciklijade imati i ekstremnu biciklističku rutu koja je za iskusnije bicikliste i koji će moći posjetiti Moslavačku goru i upoznati sve ljepote. A također će biti organiziran i planinarski pohod na Moslavačku goru i njima će biti zajednički cilj na najvišem vrhu Moslavačke gore, Humka. I želja nam je okupiti što više biciklista, zato što im je to prilika da vide same ljepote Moslavačke gore. Proći će također kraj Crkvenog jarka, to je projekt koji je u tijeku, to je poučna staza. Također moći će proći kraj Bele crkve i obići će prekrasan Vidikovac Vis. Možemo se pohvaliti sa našim parkom prirode Lonjsko polje koje je u svakogodišnje doba prekrasan. Kao što smo upravo čuli, u Kutini će uskoro biti pregršt svega, pregršt događanja. Vjerujem da su svi koji žele doći i uživati u njima i više nego dobrodošli. Tako je, svi su dobrodošli da posjete Kutinu i naše manifestacije koje će ove godine biti na velikom, visokom nivou. I cilj nam je da što više posjetitelja dođe u Kutinu i da vide ono što Kutina pruža. Ja vam želim puno sreće u realizaciji svih vaših turističkih projekata. Isto tako, Martina, želim i vama. Nadam se da će epidemiološka situacija biti naklonjena i da će sve ići prema zacrtanome planu. I još jednom vam puno hvala što ste se odazvali mom pozivu u današnju emisiju. Hvala vama što ste nas pozvali. Hvala vam. Poštovani gledatelji, došli smo do kraja emisije. Budite s nama i dalje uz naš program.